najranijih učesnika turnira. Da mu dodijelimo jednu diplomu i jednu medalju, a to je gospodin Ahmetović Esad. 77 godina, bogato iskustvo u stonom tenisu, veliki majstor, jedan od najstarijih danas među nama. Ovo je bio najstariji, a danas imamo i najmlađeg učesnika. To je momak od 15 godina koji kvalitetno igra stoni tenis, redovno trenira. Petar Blagojević! Ovu odluku smo dugo vijećali, zaista je teško izabrati osobu koja treba primiti ovu nagradu. Pratili smo mečeve, pratili ponašanje i nagradu za fair play igru danas dodjeljujemo gospodinu iz Sarajeva, Muftić Ameru! A sada, nagrada koja ima najveću vrijednost na ovom turniru, barem po mom skromnom mišljenju. Za najupornije i najaktivnije učesnika turnira naš žiri je proglasio gospodina Nedima Milanovića! Džentlmenski sa ženskom kategorijom. Treće mjesto u ženskoj kategoriji osvojila je Sejdić Sanela iz Tešnja. Pozivamo je da primi medalju i nagradu. Drugo mjesto je također osvojila mlada dama, predstavnica stonoteniskog kluba NEC Tešanj, Amila Bauruk. I prvo mjesto, najbolja na današnjem turniru, predstavnica ženskog spola, naša dugogodišnja prijateljica, vrsna igračica stonotenisa, Debelnović Natalija. Na ovim našim turnirima se dodjeljuju nagrade za dva treća mjesta, tako još jedno treće mjesto u istoj kategoriji do 39. Iz istog mjesta, također vrsni stoni teniser, naš Omer Banjić! Drugo mjesto u istoj kategoriji do 39 godina, također iz istog mjesta, iz istog kluba, veliki gospodin Osmić Anel! I na kraju, prva kategorije, do 39 godina, majstor stonog tenisa, veliki gospodin iz Sarajeva, Ušatlić Irhan! Treća kategorija na našem turniru jeste do 49 godina. Treće mjesto osvojio je Spahić Edi! Drugo mjesto, u stvari treće mjesto, odnosno baš treća mjesta, jel, da kažem drugo, osvojio je naš kakanjac Ibrahim Spahić Krasi! Drugo mjesto u ovoj zaista jakoj kategoriji osvojio je naš fair play igrač Muftić Amer! Šta reći za ovo prvo mjesto u kategoriji 49 godina? Šurbek Dragutin! Hrvatska, Zagreb, sport, stoni tenis. Kategorija do 59 godina, treće mjesto, Šoše Sena! Još jedno treće mjesto u kategoriji do 59 godina. Moj prijatelj sa meča iz Vinkovaca, zaista veliki gospodin iz Hrvatske, Sigurnjak Tihomir! Idemo dalje, kategorija do 59 godina. Drugo mjesto, Mačešić Petar! Iz druge rese, Hrvatske, ekipa iz Veselo Kombi. I na kraju, prvo mjesto u kategoriji do 59 godina, veliki majstor stonog tenisa iz Novog Sada, gospodin Katanić Arsenije! Kategorija do 69 godina,
Treće mjesto, a šta reći za ovo gospodina? Sve najbolje. Kramaršić Miloš iz Beograda. Ja ću ovdje reći samo legenda stonog tenisa. Također treće mjesto u kategoriji do 69 godina. Veliki gospodin iz Tuzle, Cigić Borislav! A sada jedan predstavnik vesele družine. Našeg veselog kombija iz Zagreba. Drugo mjesto u kategoriji do 69 godina. Pelin i Josip! Prvo mjesto u kategoriji do 69 godina. Gospodin iz Novog Sada. Bosanac Dani! Treće mjesto u kategoriji preko 70 godina. Veliki gospodin, majstor stonog tenisa, Tunjić Pero! Pero također dolazi iz Paknja. Idemo dalje sa najstarijom kategorijom 70+. Drugo mjesto osvojio je naš veliki, veliki gospodin iz Sarajeva, naš profesor Dragoljević Vojislav! I na kraju prvo mjesto u kategoriji 70+. Najstariji igrač turnira, najveći majstor, veliki gospodin iz Slavonskog Broda, Ahmetović Esa! Treće mjesto u igri parova pripalo je dvojcu Čerim Mić. Pozivamo ih da prime nagradu. Još jedno treće mjesto u zaista jakoj konkurenciji osvojio je dvojac u sastavu Muftić i Milanović. Drugo mjesto u igri parova osvojio je dvojac za kojim je prenešeno da i najavim ovako: Željo i Tivat. A to su dubl ili parova osvojio je dvojac Šurbek i Kalinić.